izvijestio bi zapravo javnost o održanom sastanku radne skupine za izmjene zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika koja se održala jučer u Ministarstvu pravosuđa i uprave, na kojoj smo mi razgovarali o nizu tema kako bi cjelovito riješili pitanje plaća sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika. Prije svega razgovarali smo o indeksaciji plaće, zatim o stupnjevanju unutar prvog stupnja, dakle uvođenju platnih razreda, takozvanih platnih razreda na prvom stupnju, te također smo razgovarali o usklađenju koeficijenta županijskih sudova sa visokim sudovima. Danas, najkasnije sutra, najavno savjetovanje bi trebao biti objavljene ove interventne ili brze izmjene zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika koje obuhvaćaju 8% povećanje osnovice, povećanje koeficijenta prvostupanjskim sudcima i pravosudnim dužnosnicima sa 3,54 na 4,21 i uvođenje određenih materijalnih prava. Osporavaju ovakav način postupanja samih sudaca. Tako da evo, ja apeliram na suce i državne odvjetnike, ali prije svega suce, da evo, nastave s radom i da nastavimo razgovarati o cjelovitom rješenju pitanja plaća sudaca i drugih pravosudnih.